dana kiše i prvog pokušaja napravili smo jednu lipu regatu po malom vitru, granični uvjet, lipa regata, čista i zadovoljni smo. Pobjedili smo, nismo baš očekivali, moram priznat, vola je bila dosta naprijed, ali spalo odlično. Idemo dalje. Danas smo imali dobar dan, lijepo smo jedrili, jedno su bili i naši uvjeti, zato što je brod dobar i brz po tim laganim uvjetima, laganim vjetrovima. Mi smo odjedrili bez pogrešaka i rezultati konačni su pokazali svoje. To je tek prvi dan, tako da nikakva euforija nas ne hvata, ali ćemo nastaviti odjedriti do kraja ovako ovim tempom i bez velikih pogrešaka. Dobro večer, evo prvi dan državnog prvenstva 2017. Ja jedim na brodu Dubrovnik kao navigator. Bili nam je dosta teško, jer je brod više predviđen za jače vjetrove. Dosta je širok i čim padne ispod 6 čvorova, brod nije dovoljno kompetitivan. Međutim, imali smo super regatu danas, plov koji je išao do kraja. Jedili smo brod na brod sa Exciton X41 i Gringon i uspjeli smo ući u fotofinišu sva tri broda zajedno. Nije to očekivano, nadamo se jačem vjetru k subotu i nedjelju, ali super, guštali smo, imali smo brod na brod i to je to, to je ono brod na brod.